Bijaše jedna mlada princeza imenom Snjeguljica, koja nije bila samo lijepa, već i dobra. Kralj, njezin otac, je umro, pa je živjela u dvorcu sa svojom maćehom, kraljicom. Kraljica je bila ljubomorna na Snjeguljičinu ljepotu, te je prisiljavala mladu princezu da se oblači u stare grunte i radi satima teške poslove. Kraljica je imala čarobno ogledalo i svaki ga je dan pitala: ogledalce, ogledalce, reci mi na svijetu najljepši tko je. Ogledalo bi uvijek odgovaralo: vi ste najljepši na svijetu, dok jednoga dana nije reklo: lijepo je lice koje vidim, ali ima jedno još ljepše. Usta crvenih kao ruža, kose crna kao ebanovina, kože bijele poput snijega. Snjeguljica, prostitkala je kraljica ljutito. U međuvremenu je Snjeguljica lijepo pjevala dok je obavljala svoje dužnosti. Naočit princ bio je privučen ljubkim glasom. Snjeguljica ga se prepala i pobjegla u dvorac. S balkona se smiješila princu, on je mislio kako je to najljepša djevojka koju je ikada vidio. U njezinu je majka promatrala i kiptjela od ljubomore. Pozvala je lovca k sebi i naredila mu da povede Snjeguljicu u šumu i ubije je. Kraljica je lovcu dala crvenu škrinjicu. U ovome mi donesi njezino srce. Lovac je slijedio Snjeguljicu kada je pošla u zeleno polje nabrati nešto poljskog cvijeća. Zdravo, ptičice, reče Snjeguljica, tek izlegnutom ptiću. Dok je spuštala ptića na tlo, vidjela je sjeno lovčevog noža. Okrenula se i stala ukopana od straha pred lovcem i oštrim nožem u njegovim rukama. Ne mogu to učiniti, zaplakao je lovac, neka mi vaša visost oprosti. Objasnio je Snjeguljici da je kraljica ljubomorna na njezinu ljepotu i da mu je naredila da ubije princezu. A sada brzo dijete, reče lovac, bježi i dobro se sakri. Snjeguljica je trčala duboko u mračnu šumu sve dok nije pala i zaspala od iscrpljenosti. Idućeg se jutra probudila i pogledom punim čuđenja počela istraživati oko sebe. Šumske životinje bile su oduševljene što vide prelijepu djevojku i brzo su se sprijateljile. Ptice su povele Snjeguljicu do udobne kućice u šumi. Snjeguljica je pokucala na vrata, no nikoga nije bilo kod kuće. Vratašta su bila odškrinuta, pa je ušla u kolibu koja je sve bila prekrivena prašinom i prljavštinom. Očistit ćemo je, iznenaditi njezine ukućane, reče Snjeguljica, i počeli su čistiti. Dok je Snjeguljica čistila, 7 patuljaka koji su živjeli u kolibi vraćalo se kući. Kada su se vratili u kolibu, bili su šokirani kako je sve bilo čisto i blistavo u njihovom domu. Netko je očistio njihovu kuću. Možda duh? Izvone Srećko. Ili zmaj? Prošapće Kihavko. Pronjuškajmo, reče po spanku. Ali kada su se spremni za napad uputili u stube, pronašli su samo prekrasnu djevojku kako spava na njihovim krevetićima. Kada se Snjeguljica razbudjela, vidjela je 7 patuljaka koji su je njemo promatrali. Oh, izusti Snjeguljica, tko ste vi? Tko smo mi, što? Reče Kihavko negudujući. Snjeguljica je čitala njihova imena urezana na krevetiće i pokušavala pogoditi čije je koje ime. Srećko, Učo, Kihavko, Stidljivko, Tupko, Pospanko i Ljutko. Snjeguljica je ispričala svoju priču patuljcima. Patuljci su je pozvali da bude njihova gošća. Svi osim Ljutka. Snjeguljica se spustila po stubama i počela kuhati večeru. No prije nego što će patuljci sjesti za stol, Snjeguljica je inzistirala da se operu. Pranje, negodovaše patuljci, ali večera je zamirisala, pa su se patuljci ipak pristali oprati, svi osim Ljutka.
Patuljci su gledali ljudka koji se opirao. Iznenada je učo rekao, ščepajte ga. Uhvatili su ljudka i dobro ga očetkali. U dvorcu je zla kraljica od ogledala saznala da je Snjeguljica živa. Razljutila se i sama odlučila ubiti Snjeguljicu. Ispjela je čaroban napitak od kojeg se pretvorila u staru vješticu. Potom je otišla do kolibe s košarom punom jabuka, od kojih je jedna bila otrovna. Snjeguljica je uživala sa 7 patuljaka. Svake večeri nakon obroka pjevali su i plesali. Ili pak pričali priče. A ujutro bi Snjeguljica svakog poljubila u čelo prije nego što bi krenuli na posao. Jednog jutra, nakon što su patuljci otišli na posao, Snjeguljica je počela spremati pitu za večeru. Iznenada se na prozoru pojavila starica. Sasvim sama, a tako lijepa, reče joj. Vještica je ponudila Snjeguljici jednu od svojih crvenih jabuka, za koju je rekla da ispunjava želje. Šumske životinje, Snjeguljičini prijatelji, pokušali su patuljke upozoriti na opasnost koja prijeti Snjeguljici. Moramo joj pomoći, reče ljudko. Možda je kraljica već čekala Snjeguljicu, reče Pospanko. Patuljci požuriše kući. U kolibi je vještica uvjeravala Snjeguljicu da zaželi želju i zagrize jabuku. Snjeguljica je poželjela ponovno sresti lijepoga princa. Konačno je zagrizla jabuku. Čudno se osjećam, reče Snjeguljica. Potom je pala na tlo kao mrtva. Kad se 7 patuljaka vratilo kući, pronašli su Snjeguljicu na podu kolibe. Ona je mrtva, zaplače Pospanko, i ostali patuljci se snuždiše. Ljudko je opazio da netko bježi s druge strane kolibe. Evo je, poviče Ljudko, za njom. Patuljci krenuše za vješticom po litici. Ona je udarila u stijenu i vještica pade mrtva. Patuljci kleknuše pred Snjeguljicu. Princ, koji je jahao pored njih, spazio je usnulu ljepoticu koju je nekoć sreo. Princ je poljubi. Iznenada Snjeguljica otvori oči. Poljubac ljubavi vratio je u život. Ona i princ živjet će dugo i sretno, baš kao i patuljci, čak i Ljutko. Nadam se da vam se svidjela priča. Vidimo se. Bog!